U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin nam učini velika djela. Povezani s njim ostajemo pri velikoj svojoj nevolji. Bol ga naša doziva u pamćenje. Razvedravam lice u osmih povjerenja. Moje su molbe već uslišane. Osjetiti radost ne propuštam, jer on i meni velika djela učini. Osjetimo to. On drži me u naručju svome i posve tiho ulazi u moje srce. Sve ove riječi i molitve ponavljat ću vedra lica, i ako se meni moj križ učini preteškim, podsjećam samoga sebe da moj Bog je uz mene. Velika nam djela učini, čini i činit će Gospodin. Amen.